ljubitelji kesera, pa dobro mi došli u novi video, jer danas ću vam pokazati kako napraviti fantastični kolač od kestena. U ovom ćemo kolaču prije svega ispeći fini biskvit jel smeđi koji ćemo zaviti sokom od višanja, zatim ćemo napraviti finu kremu od kestena, sve to skupa zaliti sa čokoladnim ganašom i dobiti doista ukusnu slasticu sa kesten pireom. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo napraviti kolačić i prije svega moramo ispeći biskvit. Svi sastojci koji su mi potrebni ovdje se već nalaze ispred mene, a ja ću vam svakako popis svih sastojaka napisati dolje u opisu ovog videa. Idemo prvo razbiti za početak jaja i odvojiti bjelanke od žumanjaka. Sada ćemo ove odvojene bjelanke umutiti u čvrsti snijeg posebno, a od žumanjaka i svega ostaloga napravit ćemo ostatak biskvita. Žumanjcima dodajemo svu predviđenu količinu šećera, stavimo jedan vanilin šećer. I sada za početak to izmiksamo da bude onako svjetlo žuto pjenasto. Sada u ovoj fazi žumanjcima i šećeru dodajemo ulje i izmiksamo da postane jednolično. I na kraju dodajemo suhe sastojke, znači brašno, prašak za pecivo i kakao. Znači vidite i sami da sve stavljam u sito kako bih izbjegla one grudice nepotrebne. I sada samo polako prosijem to sve u ovu masu od žumanjaka, šećera, ulja. I sada i to spojimo i izmiksamo. I na kraju svega, za pripremu biskvita dodamo ove čvrsto umućene bjelanjke. Prvo ćemo dodati recimo polovicu, pa spojiti i onda još i ostatak. Bjelanjke umješavamo ručno, znači laganim ovako kružnim potezima, kako bi nam biskvit ostao što pahuljastiji nakon pečenja. I sada kada smo sve to spojili, vrijeme je da biskvit ispečemo. Pripremite si jedan lim za pečenje. Lim treba prethodno namastiti i pobrašniti kako nam se biskvit ne bi zalijepio tijekom pečenja. I samo izlijemo ovu biskvitnu masu. Sada moramo to sve skupa i poravnati. Znači najlakše uz pomoć jedne žlice. Bitno je samo da nam je biskvit ravnomjerno raspoređen preko cijele površine, kako bi cijelom površinom i nakon pečenja bio apsolutno jednake debljine. Biskvit nam je spreman za pečenje. Pečnica mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i on će se sada peći nekakvih 20 do 25 minuta. Ako imate slučajno možda malo jaču pečnicu, svakako dođite već pogledati nakon 20 minuta da vidite da li je biskvit gotov. A da je gotov, primijetit ćete po tome da su mu se rubavi onako pomalo odvojili. Ako vam ni to nije dovoljno, da niste sigurni da li je pečen, uzmite jednu čačkalicu, zabodite je u sredinu biskvita i ako čačkalica izađe čista, znači da je pečena. Za završni dio našeg kolača moramo napraviti čokoladni ganaš. Znači u jednu posudu na tihu vatricu stavimo slatko vrhnje ili vrhnje za šlag, kako hoćete. Opet točnu količinu napisat ću vam dolje u opisu videa i sada ovo lagano samo zagrijemo. Ne smije prokuhati nikako. Znači oprezno i na maloj vatrici. Čim nam se slatko vrhnje zagrijalo, u njega dodamo čokoladu za kuhanje i sada samo uz lagano miješanje otopimo ovu čokoladu. Čokoladni ganaš je gotov u onom trenutku kada se sva čokolada potpuno otopi, kada smjesa postane onako ravnomjerno i jednolično tamno smeđa. Znači ne smije biti apsolutno nikakvih onako bijelih točkica u kremi ganaš. Ako još uvijek primijetite te sitne onako bijele točkice od slatkog vrhnja, to znači da se još uvijek čokolada nije dovoljno otopila. Ono što je jako bitno za čokoladni ganaš je da ne smije provrijeti. Znači zato sam rekla oprezno i na najtišoj mogućoj vatrici i čim se sve skupa otopi, naš ganaš je gotov.
I evo ga, čokoladni ganaš je gotov, sada ćemo ga ovako ostaviti da se ohladi na nekakvu sobnu temperaturu. A mi tamo imamo dovoljno vremena da napravimo onu završnu komponentu za naš kolač, a to je finu kremu od kestena. Prije nego što još krenem napraviti kremicu od kesten pirea, moramo riješiti biskvit. On je pečen, a u ovom trenutku, dok je biskvit još vruć, moramo ga zaliti, ali nećemo ga zaljevati sa mlijekom, nego ćemo ga zaliti sa sokom od višanja. A višnje smo naravno višnje iz kompota prije toga procijedili kroz sito i sok smo sakupili. Znači vrući biskvit zaljevamo sa sokom od višanja. Sada kada smo biskvit zalili, slobodno ga ovako malo izokrenemo okolo kako bi se taj sok fino onako rasporedio preko cijelog biskvita. Njega ćemo sada staviti lijepo na stranu, neka se prohladi i tamo je to dovoljno vremena da napravim onu finu kremicu od kesten pirea. Znači svi sastojci za kremu koju ćemo sada raditi nam moraju biti sobne temperature. Znači ja koristim ovaj već gotovi zamrznuti proizvod kesten pire koji obično i bude u zamrznutom stanju, pa ga je dobro prije upotrebe izvaditi iz zamrzivača kako bi se naravno odmrznuo i bio fino podatan da se može miksati. Uglavnom, sve sastojke za kremu, a to nam je kesten pire, to nam je maslac i to nam je šećer u prahu. Stavimo sve u jednu posudu i sada ćemo to izmiksati. Zato sam vam rekla, mora biti sve sobne temperature kako bi se puno lakše spojilo. I naravno dodamo pola čašice ruma. Možete i ne morate, ali rum savršeno paše uz kesten. I sada to sve spojimo. Znači ovaj početni dio miksanja kremice je najlakše odraditi ovako mikserom sa spiralama jer ćemo tako puno lakše izraditi i maslac i kesten pire. A onda poslije možemo nastaviti miksati mikserom s ovim normalnim metlicama kako bi nam krema postala onako mekša i pahuljastija. Na prohlađeni biskvit sada prvo stavimo ovu kremicu od kesten pirea i maslaca i šećera. Kremu je dobro ovako rasporediti u hrpicama na biskvita, tako ćemo je lakše razmazati preko cijele površine biskvita, da bude lijepo ravnomjerno ravna. Znači poravnamo. Sada preko kreme od kesten pirea rasporedimo višnje iz kompota koje smo prethodno ocijedili. Višnje lagano ovako samo prstima utisnemo u kremu. I sada preko svega izlijemo ovaj čokoladni ganaš koji smo prethodno malo rashladili. Znači nećemo ga hladiti do kraja jer čokoladni ganaš hlađenjem se stvrdne u potpuno tvrdu kremu. Znači on mora biti ovako tekući da ga možete izliti preko višanja. I evo ga, naš kolač je gotov. Znači ono što sada moramo je ostaviti ovo da se sve skupa onako fino rashladi. Najbolje je to napraviti prvo na sobnoj temperaturi, a onda može ići u hladnjak. Trebat ćemo najmanje jedno 3-4 sata u hladnjaku da se potpuno kremice stisnu, da bi se kolač mogao fino rezati i da biste ga mogli završiti sa slatkim vrhnjem. Jer naravno nema kesten pirea bez dobre doze slatkog vrhnja. Slatko vrhnje umučeno u čvrsti šlag, onda možete premazati preko cijele površine, onako u ravnomjernom sloju, a možete i kolač poslužiti tako da ga izražete na koc i onda na svaki kolačić na vrh samo stavite malo slatkog vrhnja, možete dodatno ukrasiti sa još malo čokoladnih strugotina i to je to. Znači fantastični kolač od kestena, savršeni kolač u kojemu se spaja jako puno okusa, ali savršeno se nadopunjuju. Znači slatkoća iz kesten pirea, iz te fine kremice, pa čokolada, nešto malo kakao u biskvitu, pa ovaj čokoladni ganaš gore i višnje koje to onako fino dižu na jednu sasvim drugu razinu i čine ovaj kolač savršeno osvježavajućim. Vidjeli ste da doista nije problematičan za napraviti, priprema doista ne traje predugo i ja se nadam da ćete ga probati što prije. Kada ga probate, pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispalo i naravno budite uz recipeci i neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!